Jedan je i ovaj. Ovakve pozivnice s porukom i fotografijom možete izraditi u predvorju kazališta. Osoba kojoj ste kartu kupili na originalan način, u roku od 24 sata bit će o tome obaviještena putem maila. Sve informacije naći će na internetskoj stranici kazališta kao i na Facebook profilu Kazalište za kasnije. Kreativno rješenje kampanje izradila je sonda. Osoba kojoj je kupljena karta dobije pozivnicu na mail i nju može zamijeniti za bilo koju kartu iz sezone ove kazališne u INK. Karte kupljene na ovaj način tijekom cijele sezone bit će 20% jeftinije, a vrijede za sve predstave iz redovnog i dječjeg programa. A friško na programu nakon sutrašnje reprize Virginije Woolf u petak 10. i u subotu 11. listopada u 20 sati je predstava Žedna udaha teatra Nemerik, a već sljedećeg četvrtka, petka i subote također u 20 sati Thelma and Louise Dalibora Matanića. To je jedan projekt koji se u stvari proizašao iz ideje akcija Krug za poslije ili Kava za poslije, gdje smo mi smatrali da možda ljude danas treba potaknuti na konzumaciju kulture, kao što ih se potiče na konzumaciju nekakvih živežnih namirnica, jer je kultura u našem društvu jako važna i mislimo da ljudi to znaju, ali ih možda danas to treba na to podsjetiti. Dragim ljudima u vrijeme krize na ovaj način možemo darovati kulturu koja hrani dušu.